Poštovani gledatelji, dobrodošli u dnevni pregled. Danas ćemo biti malo kraći i bavimo se time što je izazvalo pad tržišta, odnosno što slijedi dalje. Sve u svemu, panike nema, radi se tek o korekciji. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na kriptovers.hr. I tako, dok Bitcoin zajednica slavi 15. rođendan takozvanog Genesis bloka, koji je izrudario sam Satoshi Nakamoto, mi dobijamo pad kompletnog tržišta i povlačenje vodeće kriptovalute s najviše dnevne razine od $45,600 na u jednom trenu čak $40,700. I to u trenu kada nas samo nekoliko dana dijeli od mogućeg odobrenja prvog ili prvih spot BTC ETF-ova u SAD-u. Pa što se dogodilo? Nekako je prevladavajuće mišljenje da je do oštrog pada cijene BTC-a i još oštrijeg pada najveće većine altova došlo nakon što je platforma za digitalne financijske usluge Matrixport povukla svoju nedavnu prognozu da će Komisija za vrijednosne papire i burzu Sjedinjenih Država, ili ti SEC, odobriti te toliko spominjane ETF-ove u prvom mjesecu ove godine. A bio je to svojevrsni salto mortale Matrixportovog istraživačkog tima na čelu s Markusom Tilenom. Naime, podsjetimo, iz Matrixporta su na X-u još 1. siječnja izražavali uvjerenje da će BTC uskoro porasti na $50,000, potaknut upravo čimbenicima poput skorog odobrenja spot Bitcoin ETF-ova. Tvrtka je također izjavila da bi ETF odobrenje moglo biti objavljeno čak i prije očekivanja većine trgovaca. Potkuda promjena mišljenja? Zapravo je potpuno nejasno, jer Tilen kao obrazloženje ove promjene stava navodi da prijave aplikanata još uvijek ne ispunjavaju kritične zahtjeve nužne da ih SEC odobri. Koje točno zahtjeve, to ne precizira, baš kao što ne pojašnjava otkuda to prosvjetljenje, otkuda te spoznaje. Osim što u svom mini elaboratu navodi političke konotacije, a one otprilike kažu da predsjednik SEC-a ne voli kripto, da Gary Gensler nije naklonjen ETF-ovima i smatra da industriji digitalne imovine nedostaje usklađenosti i da treba snažniju regulaciju. Ali to je sve poznato od početka Genslerovog mandata. Također, još je jedan argument da većinu ruku u SEC-u imaju demokrati koji će glasati kako Gary kaže. Opet, potpuno je nejasno što je pjesnik htio time reći i zašto je promijenio mišljenje u jedan dan, jer ti isti demokrati nisu došli na svoje dužnosti jučer. I tako sada Tilen predviđa da do odobrenja neće doći barem do drugog kvartala ove godine, ali i da je moguće da kaskadne likvidacije dugih pozicija koje će uzrokovati odgoda odobrenja izazovu pad BTC-a na razine od $36,000 do $38,000. Dakle, ugrubo 20%. Dodatno, glavni analitičar Matrixporta radi toga savjetuje ulagače da razmotre zaštitne mjere poput kupnje put opcija ili čak uključivanja u izravni shorting Bitcoina. Unatoč potencijalnom nazadovanju u pogledu odobrenja ETF-ova, Matrixport ipak zadržava pozitivne dugoročne izglede za Bitcoin, očekujući da će cijena BTC-a završiti 2024. iznad granice od $42,000 na koje je započela godinu. I sada svi, naravno, baš kao i mi u ovoj našoj maloj analizi, gledaju što to bi Tilenu. Ne zato jer ovakav razvoj događaja ne bi bio moguć, ne zato jer je promijenio mišljenje u jedan dan, već zato što za svoju prognozu nije dao nijedan izvor. Pa se čovjek, malo skloniji nategnutijim teorijama, zapita je li Tilen sam shortao Bitcoin ili ima li možda najava da BlackRock danas kreće sa kupnjom BTC-a u vrijednosti od $10 milijuna kao početnog financiranja za svoj potencijalni ETF i kakve veze s ovim novim prognozama Matrixporta. Jer pad od 20%, odnosno jeftiniji BTC, BlackRocku jako dobro dođe. Bilo kako bilo, krajnje je neozbiljno izlaziti s takvim prognozama bez navođenja izvora, bez obrazloženja. Ali okej, ostaje nam par dana pa ćemo vidjeti je li Tilen, koji je, mora se priznati, do sada imao odlične i objektivne prognoze, ovaj puta zastranio. S druge strane, treba reći i da je pitanje je li povlačenje doista izazvao izvještaj Matrixporta ili je riječ o toliko normalnoj i uobičajenoj korekciji.
odličnoj 2023. Unatoč, ne smijemo zaboraviti da ništa ne ide konstantno samo gore. Tržište je imalo masivne dobitke u posljednjih godinu dana, bilo je prekupljeno. Dilan je moguće samo dolio ulje na vatru, a kaskadne likvidacije su odradile svoje. Naime, kripto tržište doživjelo je likvidacije od preko 600 milijuna dolara u posljednja 24 sata, pri čemu se čak 560 milijuna dolara odnosi na duge pozicije. No opet, ništa strašno. Volatilnost je jednostavno normala u kriptu. Dapače, u trenu snimanja videa, Bitcoin se vratio na 43 tisuće dolara. A korekcija će uvijek biti, onih manjih i onih snažnijih. A u kontekstu nenavođenja izvora ili direktnih razloga koji su bili ključni za promjenu mišljenja Markusa Tilena, treba reći kako je jedan od najupućenijih analitičara ETF priče, Bloombergov Erik Balkunas, također izrazio čuđenje radi promjene narativa, navodeći da on sam takvih informacija nema i da i dalje ostaje pri svome da daje 90% šanse odobrenju u ovom mjesecu, upitavši Matrixportovog analitičara od kuda mu informacije na kojima temelji promjenu svoga mišljenja. Balkunas kaže da količina vremena i truda koju su uložili i SEC i aplikanti znači da je malo vjerojatno da će ETF biti odbijen u posljednjem trenutku. Svi su uložili puno posla u ovo, pogotovo tijekom praznika. Takav rasplet bio bi sadistički potez regulatora, dodaje Balkunas. No da do odobrenja ETF-ova doista i ne dođe, ne bi to bio nikakav preveliki udar za kripto, već samo usporavanje bull marketa, čiji će glavni katalizator i onako biti halving Bitcoina, koji će se dogoditi najvjerojatnije u četvrtom mjesecu ove godine. I za kraj ove priče, samo još jedna vrlo jaka nota optimizma. Jim Cramer iz CNBC-ovog Mad Money showa promijenio je mišljenje i izjavio da je Bitcoin tu da ostane. Ali je usto također i predvidio još jednu slabu godinu za kripto. A kao što je poznato, kada Cramer kaže da će ići loše, obično bude posve različito. Dakle, još jedan signal da će kriptovalute imati vrlo jaku godinu. I s Jim Cramerom došli smo do kraja još jednog, ove puta malo kraćeg, dnevnog pregleda. Ako ste izdržali s nama, stisnite like, komentirajte video, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!